evo, nekako po meni najsvjetliji primjer rada za dobro ove zemlje i za njeno najbolje jeste ulaganje u omladinu. Pa tako je li ovaj program kada na samom početku ili u prvim razredima dobijemo jel, one male dječake i djevojčice koje imaju po tih 14-15 godina i onda sa njihovih 18 godina u četvrtom razredu mi dobijemo izgrađene ličnosti koje su spremne da sutra pravi promjenu u svom društvu. I onda nam se javlja onaj problem koji mi danas pišemo i pričamo, odliv mozgova. Najbitnija stvar svemu tome jeste veliki uspjeh, evo, male igrese, znači, veliki je uspjeh otići van i uspjeti. Još veći je uspjeh otići van, uspjeti i vratiti se u ovu zemlju i napraviti nešto pozitivno. Ali najveći uspjeh, najveći izazov jeste ostati u ovoj zemlji i ovdje ne uspjeti i ovdje napraviti promjene. I zbog tog izazova ja vam preporučujem da ostanete. Zbog tog izazova ja sam ostao. Jer nikom ne može oduzeti onaj osjećaj zadovoljstva kad ste prešli milijun prepreka i uspjeli na kraju i poslali poruku svima ostalima da se uspjeti može samo ako imate dovoljno jaku želju da uspijete. Hvala.